1189. godine. Car Friedrich iz Regensburga kreće u treći križarski rat. Zašto mi nisi rekao da si otišao u školu? Lukas! Što je ti gdje ste, a? Što se ne daš tijan dana? Kala je stari, pokoram se mogu. Što da kalon? Šta ti je? Inače predajem hrvatski, kako stojiš s hrvatskim? Dobro, daj, no a jebe mi se živo za sliku, sami reci šta te muči. Svaki jebeni dan mi opet dolazi ta ista slika. U dvijema bitkama teško poražava Seljuke. Ali nisam mi se da toliko u kurcu. Stani, brate, viš da se ne miće, ej. Ako siki možeš o svemu razgovarati, onda sam to ja. Šta ti misliš, da će mene ovdje u Zagreb biti bolje s tobom? Zvaću Ahita. Ma hoćeš ti kurac? Bacamo ga, ovo ne palimo odavde. Nažalost, točne okolnosti njegove smrti do dana današnjeg nisu objašnjene.